Veliki pozdrav, dragi moji ko-kreatori. Dobro jutro. Nadam se da je kod vas dan ko u Splitu. Nakon 10 dana kiše, zasjalo je sunce, majko mila, jutros kad sam se probudila, kako ja imam kliznu stjenku preko cijelog dnevnog boravka, kad je opalilo to sunce, majko mila, oma sam miči sve zavijese, ono, zaboravila sam kako izgleda kako izgleda sunce. Tako da, sad ćemo danas ćemo ko gušteri, svi guštat. Htjela bi jedan kratki video, pošto idem vanka, a evo, brzo putujem i nema nas jedno desetak dana. Idemo u Rijeku na seminar, nakon toga imam nešto u Ljubljani, malo ćemo mužić i ja do Austrije. Tako da neće me biti desetak dana, mislim da će ovo biti vjerojatno zadnji video do tad, osim ako me nešto ne inspirira. Zapravo bih htjela s vama onako kratko popričati o obilju. Zašto o obilju? Zato što ovaj svemir, to ste čuli od svih onih koji su razumjeli kako funkcionira svemir i život i universe i kako hoćete, je prepun obilja. I ljudi koji vibriraju nedostatkom i koji kreiraju i svjedoče nedostatku, to im jednostavno ne ide u glavu. Međutim, onaj koji vibrira nedostatkom ima obilje nedostatka. Dobro me slušajte. Uf, ako vam ovo klikne. Uvijek imate obilje i svemir će vas uvijek darivati i uvijek ćete, svemir želi i mi smo kreirani da osjećamo obilje. Međutim, svemir podržava vaše uvjerenje, vašu vibraciju i daje vam obilje vaših uvjerenja. Uša sam se naježila. Ajme, moram pokazati novu tetovažu. Ana i Nada. Eto, Ana i Nadu sam stavila. Ne znam zašto ovo mi je sad došlo, ali eto, pratite, ko me prati na društvenim mrežama, tili ste vidjeti ovu. Pa eto, Ana i Nada. Ova je za moju seku. Svemir podržava vaša uvjerenja i daje vam obilje toga. Ako vam ovo ljudi klikne, onda ćete shvatiti da vaše uvjerenje da nečega nema dovoljno će manifestirati obilje da nečega nema dovoljno. Ovo je, oh my god, ono, važno za skužit. Ja isto nisam razumjela jednom davno obilje i kako to ima svega kad ja nemam za kruh, kad ja nemam za plati stan, kad ja ne znam kako ću preživjeti sljedeći mjesec, kako pobogu obilje. Međutim, znate kad će se dogoditi promjene i kad se kod mene dogodila promjena? Kad više nisam imala šta za izgubit. Kad više nisam imala šta za izgubit, nego sam rekla, aj da vid, opet mi mašina zvoni, neko je komentira, Ana, kako s njima zvoni mašina. Tako više vuksa, čujete, mašina za sude, gotova. Kad nisam imala šta izgubi, kad sam rekla, ajde idem proba mijenja uvjerenja, ajde idem vidit ovo što drugi pričaju. Tad se događaju promjene, stvarno, to je ono, sad ću uspiti ili ću propast sa stilom. I to pred kamerama. Meni je fantastično da vi imate moje 2-3 godine pred kamerama, da pred vašim očima ja mijenjam svoju vibraciju, pred vašim očima ja mijenjam svoja uvjerenja, pred vašim očima jednostavno ono potvrđujem sve ovo što vama govorim. I to me ono fascinira, da zaista i ja imam i moja djeca će imati i svi vi potvrde. Promatraj samo ovaj Anin put. Wow, sve je moguće. Tako da, ljudi najčešće misle da je obilje vezano za novac. Meni je to jasno. Međutim, ljudi,
obilje, sam već sam vam to par puta rekla, u svojoj definiciji nema riječ novac. I vi, slušajte me sad dobro, i ovo će, možda neko neće razumjeti, ali ja vam od srca se trudim da vi sva, ja vam mogu, kako ima ona super rečenica, ja vam mogu objasniti, ali ne mogu umjesto vas razumjeti. Tako ja dajem svoj maksimum da vam objasnim i od srca vam želim da razumijete što sam htjela reći. Jer kad sam ja jednom davno čula obilje nema veze s novcima, isto sam rekla, čekaj, šta ovo znači? Ali nisam govorila, lako je govoriti o ovome, ne, nego sam se otvorila i zato danas svjedočim promjeni svog života. Ne 360, nego ono, i ove. Znači, vi, slušajte me sad dobro, otvorite se za ovo, vi ne težite novcu, vi težite obilju. Vi ne želite novac kao papir novac, vi želite biti slobodni. Vi želite da možete raditi što god želite raditi, da možete kupiti što god želite kupiti, ne čak ni kupiti nego imati. Da možete djecu odvesti gdje god želite odvesti. Znači, vi ne težite novcu, vi težite obilju, osjećaju obilja. Ali, dok je vaše uvjerenje da je za nešto potreban novac, svemir vam daje obilje takvog iskustva. Ako se otvorite, najbolji primjer vam je moja sestra Nada. Ako je ne pratite na Instagramu ili m.c.light, Mystic Light je na Instagramu i Nada Bučević na Fejsu, ona je rekla prije jedno pola godine, ja sam kraljica besplatnih manifestacija. Idem testirati ovo. Ja sam kraljica besplatnih manifestacija. Ljudi, ja ne znam što do sad još nije dobila besplatno. Znači, zašto vam ovo govorim? Ona je rekla idem ovo testirat, ja sam kraljica besplatnih manifestacija. Idem faka dokazat da novac nije potreban. Od plaćenih putovanja što dobiva, do darova, do ono, ne znam, banalnih primjera, znači, da vidim kako ću besplatno dobiti crne gege, ja spreman svoje stvari i vidim da imam dva para gega kad sam rodila, pa sam kako sam gubila na težinu, uzela dva para, dvije različite veličine, sam znala da ću mršaviti, zovem je ono i govorim, seko imam ovaj S, imam M, daću ti jedne, ona ono govori Vortex, znala sam da ću ih dobiti. I tako dalje, i tako dalje. Otvorite se, jer kad se otvorite, dobit ćete potvrdu. Dobit ćete potvrdu. Vi, ako niste na, slušajte me sad dobro, ako niste na vibraciji obilja, ne možete svjedočiti situacijama u kome ćete dobivati besplatno, u kome će vam ljudi darivati, u kojem ćete primati, u kojem ćete ostvarivati svoje želje bez novca. Bez novca. Jer dokle god mislite da je novac potreban, do tada ćete imati ta iskustva. Kad se otvorite da stvari možete dobivati besplatno, da vam može biti darovano, da je svemir prepun obilja, da će slagati ko kreatore, da vi potvrdite da vam nije potreban novac, onda ćete tome svjedočiti. Tako da, eto, to je ono što sam vam htjela reći. Otvorite se, samo se otvorite za mogućnost da obilje nema veze s novcima. I da dokle god mislite da vam je potreban novac, do tada ćete svjedočiti realnosti u kojem će vam biti potreban novac. Kada se otvorite i kreirate i afirmirate i povjerujete da obilje postoji i da dolaskom na veću vibraciju i uvjerenjem da stvari možete dobivati, nalaziti, da novaca može biti poklonjen, pa da nešto, dakle, kad se otvorite za to, svjedočit ćete tome. Tako da, eto, jedan video o obilju gdje sam vam htjela pojasniti da
dokle god je vaše uvjerenje da je novac potreban za nešto, do tada ćete tome svjedočiti. Kad se otvorite za mogućnost da je svemir prepuno obilja i da uvijek dobivate, ali dobivate obilje vaših uvjerenja, onda ćete valjda mijenjati uvjerenja koja vam ne služe. To vam od srca želim. To vam od srca želim. Sve kreće od dubokih uvjerenja. Eto ga. Puno vas volim i želim vam dan ispunjen obiljem kojeg zaslužujete.